Meni se pridružila u suprotnom studiju kolegica kolumnistica Netkaera Đurđica Klancir. Dobro jutro i dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Da. Ukratko idemo prokomentirati bivšeg predsjednika koji je otvorio bivši premijer, koji je otvorio ovu temu kad su trebali uhititi, kad se što trebalo dogoditi. Nakon par dana saznajemo iz medija na naslovnici Nacionala točnije da je druženje s Draganom Kovačevićem, da tako kažem, u nepriliku dovelo i samog Jakova Kitarovića. Rekla bih da je dovelo u nepriliku i predsjednika države. Doista Zoran Milanović je prvi istupio sa spekuliranjem kada se trebalo hapsiti i nije u tom trenutku bilo posve jasno na što cilja. Dakle, kada je on govorio o tom trenutku navodne primopredaje mita kao trenutku u kojem je trebalo odmah uhititi. Sada dobivamo nastavak iz kojeg je jasno da on aludirao na činjenicu da je na tom druženju na koje je gospodin Petek donio koverte, odnosno izgleda u ovom slučaju vrećice. I vrećice, naravno, da je bio i suprug tadašnje predsjednice. No, stavimo to u širi kontekst. Dragan Kovačević je tada bio pripadnik elite, političko-poduzetničke elite, očito je primao mnoge i dakle u tom trenutku je li sporna činjenica da je i suprug predsjednice bio na tom skupu. Naravno, treba čuti pojašnjenja, treba čuti i gospodina Jakova Kitarovića, što je on tamo radio, je li vidio da se nekakve vrećice razmjenjuju, mada su mali izgledi da je to napravljeno tako da tu ima više očevidaca. No, pogledajmo cijeli taj koloplet novih saznanja. Mi zapravo dobivamo novi, rekla bih, show kakvi prate naše i ranija uhićenja poznatijih jačih političara ili poduzetnika u Hrvatskoj. U prvoj fazi dolazi do eksplozije svakovrsnih informacija, cure podaci iz istraga, dolazi do spekulacija koje kada treba uhititi, što se tu zbivalo. Mi zapravo naravno ne dobivamo cjelovitu sliku. I u ovom slučaju bilo bi dobro čuti i gospodina Kitarovića i ravnateljica USKOK-a nije bila jasna i ovo je prilika da možda pojasnite stvari. Osobito zato jer se upleo i predsjednik države osobno, koji s obzirom na svoju funkciju sigurno ima nekakvu poziciju nadzora. Uh-huh. Tu je možda i tema kojom bi se mogao pozabaviti Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Da. Što se tu zbivalo i ako to treba rasvijetliti do zadnjeg detalja, svakako treba. Osobito s obzirom na ove sumnje koje je iznio Nacional, da nije došlo do uhićenja samo zato jer je gospođa Kitarović bila u predizbornoj kampanji. Da. Dva su aspekta ovdje posebno zanimljiva. Jedan je ovaj koji, naravno, ste i vi spomenuli, curenje podataka. Nije ovo prvo curenje. Evo, zadnje kojeg se sjećamo je vezano za Josipu Rimac. Ali opet nešto vezano za Josipu Rimac, o čemu ste pisali, ako se ne varam, a to je taj jedan sustav. Dakle, kako funkcioniraju sustavi za koje se kasnije pokaže ili se vjeruje ili indicije pokazuju da su koruptivni. Kada se radilo o slučaju Rimac, premijer i HDZ su govorili dobro, to sve ima svoje ime i prezime. Manje smo, nažalost, po meni razgovarali o sustavu, a sada opet vidimo da je ovo jedan dobro uhodani sustav gdje privatno posluje s državnim. I imamo to jedno novo potencijalno koruptivno klupko gdje zapravo po prvi puta javnost ima uvid u način kako funkcionira taj odnos između visoko rangiranih
političara i ujedno i direktora utjecajnih državnih tvrtki. U ovom slučaju radi se o dioničarskom društvu u kojem država, dakle, ima većinski udjel i glavni direktor je postavljen iz politike. Apsolutno, već dugo nismo čuli ovako konkretne, rekla bih, i zabrinjavajuće optužbe ili izrečenu sumnju o mogućoj upletenosti ministra policije Davora Božinovića pa i samog premijera Andreja Plenkovića u to nekakvu moguću koruptivnu situaciju. Naime, predsjednik Milanović je upravo izgovorio da nema sumnje da je za ovu istragu pa i taj čin u kojem se zbila moguća primopredaja mita Draganu Kovačeviću, da je to nesumnjivo znao ministar policije, dakle tadašnji šef DORH-a Dražen Jelenić, u međuvremenu smijenjeni Dražen Jelenić, da je to sigurno znao Davor Božinović i da je to morao znati Andrej Plenković. Taj isti Andrej Plenković, premijer Plenković, je tu predsjednik s punim pravom upozorava u veljači ove godine ponovno izabrao Dragana Kovačevića za predsjednika uprave, odnosno vlada je predložila nadzornom odboru da imenuje Dragana Kovačevića, dakle čovjeka za kojeg se vrlo izgledno znalo da je pod istragom, da je osumnjičen za primanje mita. Također u toj upravi, kao što svi znamo, su bliski suradnici Andreja Plenkovića. Tu imamo sad jedan vrlo dramatičan switch i očekujemo da nam i Davor Božinović i Andrej Plenković objasne koliko su znali, jesu li znali za te sumnje i zašto je onda osoba s takvim sumnjama ponovno izabrana na čelo JANAF-a. Ono što kod predsjednika čujemo i što je apsolutno pogrešno je njegovo minoriziranje postojanja ovakvog jednog neformalnog kluba u kojem se poduzetnici i političari druže u državi koja ima problema s transparentnošću, sa tim nekakvim mutnim dilovima. To nije poželjno mjesto, na tom mjestu nije smio biti predsjednik države. Također, on ne smije minorizirati svoje kontakte sa Draganom Kovačevićem u ovom razdoblju. Da, upravo sam to htjela reći, da je ta salva kritika optužbi prema novinarima krenula kada je upitan za svoj odnos sa samim Kovačevićem. Mislim, to ne može proći neprimjećen. Apsolutno, predsjednik države mora voditi računa s kim komunicira. Ako je to kontakt sa poduzetnicima vezanima za nekakve projekte kojima se bavi predsjednik države, to nema razloga da ne bude u uredu predsjednika pod nekakvom službenom kapom. Za predsjednika države je uvijek dobro da minimalizira te neformalne kontakte koji su potencijalni sukobi interesa. Kako može predsjednik znati da osoba s kojom se neformalno druži ne može biti u nekakvoj dvojbenoj situaciji kasnije? To su situacije o kojima bi i predsjednik države trebao voditi mnogo više računa. No ono što je iz ovog istupa Zorana Milanovića apsolutno najbitnije jest njegovo adresiranje i upozoravanje da su ministar policije, pa onda i premijer, morali znati za ove postupke protiv Dragana Kovačevića. Što nam to govori? Da je moguće da je Dragan Kovačević imenovan na čelo JANAF-a ponovno sa svim tim saznanjima i teretom, a vi znate što to znači. To je prostor moguće manipulacije. To je ono o čemu, kada se pitamo o stupnju korupcije u Hrvatskoj, se neprestano pitamo, a to je koliko je istraga ostalo nezavršeno, koliko je kompromitantnih podataka o nekome otkriveno, ali je zapravo upotrijebljeno za daljnju manipulaciju. Hoće li imati ovi zakoni antikorupcijski koji se najavljuju ikakvu težinu, koliko premijer i ministar Božinović ne daju odgovore na ova konkretna pitanja koje im adresira sam predsjednik države jutros? Ovi zakoni zapravo su i ovako
tako, nažalost, jedan novi teorijski paket kakvima smo svjedočili u proteklim, rekla bih, desetljećima. Hrvatska se bori sa svojim nasljeđem korupcije i nedostatkom političke volje da se pokrenu antikorupcijski procesi proteklih 30 godina. I ova situacija sada sa ovim novim koruptivnim klupkom oko JANAF-a, sa visokom politikom i lokalnim gradonačelnicima je samo još jedna ono nova zabrinjavajuća situacija koju će biti sada vrlo teško rasplesti. Ponavljam, predsjednik države je upravo osumnjičio ministra policije i premijera da su znali da je menadžer kojeg nude za novog ravnatelja JANAF-a pod sumnjom da je primio mito. To su, ja bih rekla, u proteklih, pa ja mislim od ostavke premijera Sanadera, prve i najozbiljnije optužbe u apsolutno na najvišem političkom nivou. Očekujemo doista, hrvatska javnost, nakon činjenice da je predsjednik države adresirao ovakve sumnje prema ministru policije i premijeru, apsolutno očekujemo da se otvoreno porazgovara o ovom problemu. Uh-huh. Ne samo što je optužio Božinovića, onda i premijera, govoreći valjda mu je rekao premijeru Houston, we have a problem, nego se vratio par puta na one koji vode samu istragu. Povjerenje građana u institucije je i onako krhko i onda kada slušaju ove istupe, što bi ljudi uopće trebali pomisliti? Ja bih samo napomenula zašto je svjedočenje, odnosno današnja izjava Zorana Milanovića toliko bitna. To nije nagađanje ili kada mi novinari se pitamo tko je sve znao i tko je trebao djelovati. Ovdje se radi o izjavi bivšeg premijera, osobe koja je bila na funkciji na kojoj je on i on pouzdano može znati da li premijer po svojoj funkciji mora dobivati takve informacije. Ali sam je to naglašavao, bio sam u toj situaciji, znam kako to funkcionira. Apsolutno. Dakle, da, sustav u Hrvatskoj je apsolutno ne daje signale da je spreman suočiti se sa koruptivnim, ovako zahtjevnim koruptivnim situacijama. Pogledajte, mi 10 godina nakon prvih istraga i nakon otkrivanja slika u podrumu bivšeg premijera Sanadera još uvijek nemamo presude. Situacija iz 90-ih. Koliko se govorilo o pretvorbenom kriminalu, a koliko imamo procesuiranih slučajeva. Imamo sada slobodnog Miroslava Kutlu, kojeg se smatralo simbolom pretvorbenog kriminala. Dakle, to su sve poruke zbog kojih građani apsolutno ne vjeruju da visoka politika želi obračunati s korupcijom. No vratimo se opet na ovu aktualnu vlast. Mnogi su gledali sa povjerenjem prema novom mandatu Andreja Plenkovića i činjenici da je on sada nije opterećen HNS-om, stranka koja je očito dala mnogo osoba za koje se na kraju pokazuje da su upletene u koruptivne situacije. No isto tako taj Andrej Plenković, osim ovog teorijskog najavljivanja i želje za borbom protiv korupcije, neprestano je signalizirao da je i on osobno i stranka koju vodi to neprestano spremna relativizirati. Od slučaja Saucha, dakle čovjek pod istragom USKOK-a je njemu držao većinu u Saboru, do tog odnosa sa Milanom Bandićem i činjenice da je
Milan Bandić držao većinu u Saboru i da HDZ koalira s Milanom Bandićem, koji dakle ujutro odlazi na sud i slušamo iskaze o njegovim koruptivnim poduhvatima, a popodne se rukuje i pozira s tim istim premijerom, sa premijerom Andrejem Plenkovićem, koji teoretski zagovara borbu protiv korupcije. Pa ljudi nisu slijepi i zato se ne treba čuditi ovakvim, vidjeli smo prije nekoliko dana prosvjed građana koji smatraju da njihov gradonačelnik nije kriv. Zašto bi građani vjerovali više bilo kojoj istrazi ili bilo kojem ovakvom slučaju? Naprosto, do sada praksa pokazuje da većina takvih istraga ne završi presudama, da se slučajevi razvodne, da se sve izrelativizira. Uostalom, o tome i danas i predsjednik države govorio. O tome da se s ovakvim predstavama oko uhićenja, stvaranjem tog nekakvog show programa, zapravo kompromitiraju istrage i malo toga ostane na kraju i dokazano. Apsolutno budimo uvjereni da i u USKOK-u i u DORH-u postoji mnogo osoba koje žele iskreno i pošteno raditi svoj posao. No, negdje postoje problemi. Je li to na razini policije? Dakle, da li su i ti istražitelji iz osobne frustracije, iz želje da to što su našli ipak dođe put do javnosti, pa oni to puštaju van? Dakle, to sve skupa ne izgleda dobro i ne izgleda obećavajuće kao proces ozbiljne borbe protiv korupcije. Aha. A u Hrvatskoj, Hrvatska je ogrezla u korupciju od vrha do dolje. Da, vezano za borbu protiv korupcije, čini se da se još uvijek nekako kalkulira sa Draženom Barišićem i njegovim članstvom u samom HDZ-u. Da, tu je gradonačelnik Nove Gradiške napravio mnogo bolji potez, on je odmah se maknuo. Vidimo da HDZ u ovom slučaju oklijeva. U slučaju Rimac je, čini mi se, su bili mnogo brži. Sjetite se i nekih drugih ranijih situacija u kojima se relativizira i tu je i činjenica da je gospodin Božidar Kalmeta sa svim velikim istragama i teškim optužbama za korupciju u samom vrhu stranke i bio je na listi. No isto tako i sjetite se da je i na SDP-ovoj listi unatoč svemu bio gospodin Sabo. To su te geste, to su te poruke političkih stranaka, misle li one ozbiljno u borbi protiv korupcije ili ne. Da, Božinović je zatražio razgovor s glavnim ravnateljem policije. USKOK i DORH, kaže ministar, provode istragu o curenju informacija o aferi Petek. Jana, vratit ću nas još na ovaj ključan dio svega ovoga. U ovom trenutku doista ono što zna i što radi ministar policije je temeljno političko pitanje. Da, ako je on 10 mjeseci, pa i duže, pretpostavljamo da je ta situacija pred klubom, pred tim mjestom neformalnog druženja političara i poduzetnika svih vrsta. Ako je gospodin Božinović to sve znao, ako sada cure informacije upravo iz policije, Davor Božinović je u ovom trenutku ključna osoba koja može razjasniti koliko visoko je ova koruptivna afera dospjela u vrh politike. Je li premijer znao, je li osobu osumnjičenu za primanje mita
ponovno predložio za predsjednika uprave JANAF-a. I u toj kombinaciji, evo sada i jutro se ponovno spekulira oko toga, rekli smo i Jakov Kitarović je bio u tom klubu, no on je jedan od mnogih, čujemo sada i od predsjednika da on veli da su on nam poručuje da su vrlo izgledno i mnogi ministri iz ove vlade bili u tom klubu. To nije dobro. U državi koja vapije za transparentnošću su takvi tajni klubovi za druženje političko-poduzetničke elite apsolutno nepoželjni. I to je vrlo neozbiljno. To je to mjesto s kojeg, gdje očito nastaju takvi dilovi, gdje se dogovaraju natječaji koji će se kasnije prezentirati kao da su pravi natječaji. Tu sigurno ide zamjerka i predsjedniku Milanoviću. Ne treba smatrati takve klubove poželjnim oblikom komuniciranja između politike i biznisa. Da, ili je sve to već postalo toliko normalno da je svima normalno. Đurđice, hvala vam na gostovanju. Hvala vama.